Dobrodošli na naš YouTube kanal. Danas ćemo pričati o jednom kršćanskom blagdanu, a to je Cvjetnica. Znači, sa Cvjetnicom počinje Veliki tjedan. A glavni dani su Velikog tjedna, Veliki četvrtak, petak i Velika subota, kada je i Vazbeno bdjenje. Ali o tom ćete sve čuti kasnije tijekom... u drugim videima koji će izaći. Šta se radi za Cvjetnicu? Za Cvjetnicu se ide u crkvu, nosi se maslinove grančice, naravno ima se i procesija, svećenik prolazi među skupinom ljudi i posvećuje ih, ali sad u vrijeme korone toga trenutno nema, ali inače u svakoj crkvi se na nekakav poseban način to obilježava i maslinova grančica dolazi u svoje obiteljske domove. E sada, sad ćemo mi započet ćemo ovaj video sa našom dragom Cvjetnicom. Gordana, izvoli. Znači, Cvjetnica, ili se službeno zove Nedjelja muke Gospodnje, je kršćanski blagdan, slavi se u nedjelju prije Uskrsa. Cvjetnica je uvod u Veliki tjedan. Crkva se spominje Isusovog svečanog ulaska u Jeruzalem u dane prije Paske, opisanog u sva četiri evanđelja, Marko, Matej, Luka i Ivan. Ali njegova muka, muke koja je uslijedila nakon toga kad je Isus ulazio u Jeruzalem, narod ga je dočekao mašući palminim ili maslinovim grančicama i rasprostirujući svoje haljine, potom putem kojim je išao jašući na magarcu. U spomen na taj događaj, koji je predstavljao uvod u dramatične događaje Velikog tjedna, na Cvjetnicu se prije jedne mise obavlja procesija s blagoslovljenim palminim i maslinovim grančicama ili u krajevima gdje niti jedno nije dostupno nekim drugim grančicama. Sama misa je posvećena Isusovoj muci, na kojoj se čita ili pjeva cijeli izvještaj o muci iz evanđelja. Prema izvještaju iz evanđelja, Isus je pred Paskom prekinuo duže izbivanje iz Jeruzalema. Uvjetovano neprijateljskim namjerama. Tamošnjih poglavara odabrao je ući u Jeruzalem jažući na magarcu, koji za razliku od konja nije asociran s ratovanjem. Nego mirnodopskim aktivnostima. Kako pripovijeda evanđelist, a Isus nađe magarčića i sjedne na nj, kao što je pisano. Ne boj se, kćeri Sionska, evo kralj tvoj dolazi jašuć na mladetu magaričinu. Tu se cilja na jednom od starozavjetnih mesijanskih tekstova. Ona iz knjige Zaharijeva, klikni iz sveg grla kćeri Sionska, vići od radosti kćeri Jeruzalemska. Tvoj kraj se evo tebi vraća, pravičan je i pobjedonosan. Ponizan jaše na magarcu, na magaretu, mladetu magaričinu. On će istrijebit kola iz Efraima i konje iz Jeruzalema. On će istrijebit luk ubojni. On će navijestit mir narodima. Vlast će mu se proširit od mora do mora i od rijeke do rubova zemlje. Okupljeni židovski puk, koji je doista očekivao dolazak misije, te je bio spreman prepoznati simboliku odgovora kao u spasu. Psalmu 118.
blagoslovljen koji dolazi u, im, u, imenu, u im, Jahvinu, blagoslavljamo vas. Blagoslivljamo vas iz doma Jahvina. Obasjao nas Bog Jahve, složite povorku s grančicama u ruci sve do rogova žrtvenika. Evo, možda dalje. Običaj je za vjernici blagoslovljene grančice ponesu u svoje domove i stave na križ na zidu, a dio odnesu u staju i polja. Blagoslovljene grančice ostavljaju se u kući i nakon što se osuše kao znak i podsjetnik na vjernost Isusu do druge cvjetnice. U Dalmaciji posebice u i oko Dubrovnika i Splita na posvetu se nose pome, to jest ispletene palmine grančice. Evo, dragi moji, to bi bilo to o cvjetnici za ovaj video. Gledajte nas u sljedećim videima i mi se uskoro vidimo. Pozdrav. Pozdrav.